Danas ću, moji dragi gledatelji, pričati o jednom izvanrednom prirodnom lijeku koji je neurotransmiter, ima koju oznaku GABA. Upravo ova GABA ima nevjerojatan moćan utjecaj na naše zdravlje. Mi to danas u zadnjih nekoliko desetljeća otkrivamo puno više. Ovo je jedan od onih izvanrednih prirodnih lijekova koji može pomoći svima vama. Specijalno ako imate problema sa anksioznošću, stresom ili depresijom. Kupujući GABA u obliku dodataka prehrani možete izvanredno rješavati ovakve tegobe. Međutim, u današnjoj emisiji ćete saznati puno više kako utječe GABA na vaš organizam, što je zapravo GABA i na kraju emisiji ću vam dati preporučene dnevne doze koje vi trebate koristiti, specijalno ukoliko ste osoba koja ima anksioznost, depresiju i sami stres. Većina ljudi nikada nije čula za GABA, a kamoli da zna što radi u tijelu. Međutim, za one koje pate od depresije, anksioznosti ili nesanice, ovo je važan neurotransmiter i može biti ključ za smanjenje simptoma. Značaj ovog ključnog neurotransmitera prepoznat je tek posljednjih godina, a sada znamo da igra veliku ulogu u liječenju mnogih zdravstvenih stanja. Gamma-aminomaslačna kiselina, poznata kao GABA, neuro je transmiter koji pomaže slanju poruka između vašega mozga i živčanog sustava. I ovo da jednostavnije shvatite, ovo je specijalna vrsta kemikalije koja značajno poboljšava funkcioniranje vašega mozga i vaših živaca, koji su odgovorni prije svega zašto imate problema vezanih i sa depresijom, stresom i anksioznošću ili imate recimo problema sa kroničnom nesanicom. I zato suplementacija sa ovom GABom bi vam mogla značajno pomoći u smanjenju vaših simptoma. Njegova glavna funkcija je smanjiti aktivnosti živčanih stanica u živčanom sustavu. Jedna od glavnih funkcija GABA je smanjenje napetosti. I to je zato što ima smirujući učinak i često se koristi kao prirodni lijek za ovakve vrste simptoma. I da ovo jednostavno shvatite, vi kada budete unosili GABA u vašemu tijelu bez jedne nuspojave, vaši hormoni stresa, depresije i anksioznosti se smanjuju, dakle nemamo nikakvih nuspojava, a s druge strane osjećaj ugode, zadovoljštine i stresa, zapravo zadovoljština ide prema gore, što je puno bitnija situacija. Smanjujemo stres, povećamo ugodu i zato ćemo smanjivati rizik ili liječiti prirodno anksioznost, stres i depresiju. GABA je izvanredan prirodni lijek za nesanicu, jer je nesanica u velikom broju slučajeva povezana sa stresom, depresijom i anksioznošću. Isto tako je prirodni lijek za predmenstrualni sindrom ili PMS. To je skupina simptoma poput promjena raspoloženja, umora i žudnje za hranom koji se javljaju kod žena između ovulacije i početka menstrualnog krvarenja. Studije pokazuju da GABA može pomoći ukoliko imate ovakve vrste tegoba, što je nevjerojatno bitno za reći. Dakle, vodite računa da za sve vas žene za prirodno smanjivanje onih hormonalnih poteškoća koji generalno idu sa menstruacijskim ciklusom, ova GABA ovdje može pomoći. Mi danas u studijima itekako dobro znamo da ovo je još jedan od onih izvanrednih prirodnih protuupalnih lijekova. Dakle, djeluje prirodno na smanjivanje rizika, čak i od srčanih bolesti, bolesti mozga, čak ima specijalna vrsta antikancerogenog djelovanja. Apsolutno morate govoriti da GABA može pomoći u smanjenju upale i apsolutno može biti korisna čak i kod osoba koje imaju artritis. Postoji jedna bolest koja se naziva ADHD ili poremećaj hiperaktivnosti sa nedostatkom pažnje. Stanje koje pogađa djecu i odrasle i može uzrokovati simptome poput ograničene pažnje, impulzivnosti i hiperaktivnosti, što je nevjerojatno bitno za reći. I ovo je jedan od onih prirodnih lijekova koji se preporučuju osobama koji čak imaju ADHD, što je jedna jako bitna informacija. I još nešto jako interesantno. GABA ima nevjerojatnu mogućnost povećavanja vašeg hormona rasta.
Što to generalno znači? To znači veća snaga, veća izdržljivost i specijalno vezano za sve vas koji imate recimo problema sa gubitkom masnih naslaga. Jer povećani hormon rasta u tijelu će vaše sve svakodnevne aktivnosti koje odrađujete napraviti na puno jednostavnijoj verziji. Isto tako se veže za sve vas koji se bavite sportom ili bi barem većina vas trebala redovito se baviti vježbanjem. Ovdje vam može pomoći da svoje vježbe, fizičke aktivnosti dakle napravite na puno jednostavnijoj verziji. Isto tako ću vam preporučiti za sve vas koji želite prirodno smršavjeti, vama GABA ovdje itekako može pomoći. Ono što možemo reći, apsolutno GABA je sigurna za veliki broj osoba, međutim njihovi osobe itekako, zapravo određeni broj osoba itekako mora voditi računa kako se konzumira GABA. Kao i uvijek, ukoliko ste osoba koja već ima depresiju, stres i anksioznost, vi GABU nikako ne smijete uzimati bez konzultacije sa vašim medicinskim stručnjacima. Isto tako znam da vi to nećete najvjerojatnije napraviti. U najmanju ruku morate znati da nikako istovremeno iti u jednom danu ne smijete konzumirati GABA kao prirodni lijek za anksioznost, depresiju i stres i neki drugi kemijski lijek kojeg vi najvjerojatnije pijete već mjesecima ili godinama. Jer onda duplicirate priče utjecaja na vaš mozak i živčani sustav, što nikako ne želite. Na vama je odluka hoćete uzimati prirodne lijekove ili ćete uzimati ove kemijske supstance koje imaju veliki broj nus pojava, specijalno ako radite svu ovu situaciju na vlastitu ruku. Koje su preporučene dnevne doze? O tome vodite računa da za simptome standardnog tipa, recimo anksioznosti i stresa, uzima se između 250 mg i 650 mg recimo 3 puta dnevno, što je nekakva standardna doza, čak i možda malo i povećana. Za osobe od drugog tipa možete koristiti svakodnevno, recimo maksimalno do 1000 mg, 950 mg dnevno, međutim za anksiozni poremećaj, depresiju, ta situacija može biti malo više. Ono što je bitno da znate svi moji dragi gledatelji, dakle GABA je prirodni lijek koji nema nuspojava. Kao i svi ovi prirodni lijekovi koje ja vama preporučujem, nemaju nuspojave, da su super minimalne nuspojave. I vjerujte mi na riječ, to sve želite raditi na taj način, jer utjecaj zdravog načina života, primjene prirodnih lijekova će omogućiti vama kvalitetu života, duži život i što još puno bitnije, da imate zdravlje na najsigurniji mogući način. A svi moji dragi gledatelji, ukoliko želite značajno poboljšati vaše zdravlje i želite saznati puno više o prirodnim lijekovima, dolje ispod video zapisa se pretplatite na moj